Thank you.
Stavit? Da, ja mislim da ti mora sljedeći. Jel? Još i pun. Drži tu, stani tu. Thank you.
svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Hrista, ljubav Boga i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Zahvaljujem djevojci na pozdravu koji mi je uputila u ime svojih kolegica i kolega, u ime današnjih krizmanika. I pozdravu koji je uputila i našem nadbiskupu. Danas je dan u kojem se na poseban način očituje naše katoličanstvo. Naš je nadbiskup u Austriji, tamo danas dijeli krizmu, imao je i jučer krizmu i na taj način povezuje biskupiju Linz i našu nadbiskupiju. Danas je blagdan Presvetog Trojstva. Blagdan koji očituje na poseban način Božju ljubav prema nama. Pa je ovo dan molitve. Molitve Presvetom Trojstvu za ovu župnu zajednicu, za sve obitelji u ovoj župnoj zajednici. Molitve na poseban način za naše krizmanice, krizmanike, njihove roditelje, obitelji, njihove kume i kumove i njihove obitelji. Zato dok pozdravljam na početku na poseban način vašeg župnika, jer ovo je i dan pastirskog pohoda ovoj župi. Svakih 5 godina nadbiskup mora ili osobno ili preko svojih zamjenika obići sve župe u nadbiskupiji, a ima ih 186. I o tome svakih 5 godina sastaviti izvješće i dostaviti ga Svetoj Stolici, dostaviti ga u Vatikan. I naša povijest ili sve ono što je zabilježeno u našoj povijesti nalazi se praktično u vatikanskim arhivima, upravo preko takvih izvješća. Izvješće sadrži popis svih onih koji su kršteni, vjenčani i umrli kroz prošlih 5 godina, izvješće o crkvama, crkvenim objektima u njihovu stanju, izvješće o vjerskom životu u župi, izvješće o jednostavno o svemu onom što ova crkva, vaša crkva ili vaša župna zajednica živi. Danas ćemo na poseban način moliti za to i za naše pokojnike i na kraju mise dati i njima odrješenje, jer to je obveza upravo prigodom pastirskog pohoda koji sam ja jučer započeo. Evo, danas nastavljam, a nastavit ćemo ga sve tamo negdje do Svetog Roka, do Velike Gospe, da bi se moglo sve detaljno vidjeti, provjeriti i utvrditi.
Pozdravljam isto tako ovdje direktora našeg Caritasa, kanonika monsignora Marka Čubelića. Pozdravljam oca Fratomislava Duku i našeg, evo sada, svećenika i ovdje je skoro susjed vaš, don Jakova Dragošića koji je na bolovanju kod svog brata. Pozdravljam vas sve, molit ćemo za sve. A da bismo mogli moliti, svi se pokajmo iz dubine duše za svoje grijehe. A sada jedno pitanje vama, krizmanici, jučer sam naredio. Da li ste zatražili i dobili blagoslov svojih roditelja? Jeste li? Ima li neko ko nije? Nema niko, jer sam rekao da ću poslati kući onoga da primi blagoslov. Eto, sada smo ovdje, blagoslov ste primili, zamolimo Boga da nam oprosti, da bismo mogli dostojno sudjelovati u ovim svetim otajstvima. Molimo zajedno, ispovjedam se Bogu svemogućem i vama prosto, da sam riješi vrlo mnogo, mišlju, riješi, djelom i procesom, moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim našu Mariju, Brata Jezusu, sve anđele i svete i vas strašno, da se molite za nami, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se pomoći Bogu, poprostio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
začinio zemlje i poljana i početka zemaljskog prava. Kad je stvarao nebesa, bila sam nazočna. Kad je povlačio krug na licu bezdana. Kad je u visini izučivao oblake i kad je određivao snaga izvoru pravi dina. Kad je postavljao moru njegove granice, da mu se vode drevi preko obala. Kad je polagao temelje zemlje. Bila sam kraj njega kao graditeljica, bila u radosti iz dana u dana, igrajući se pred njim sve vrijeme. Igrala sam po tlu zemlje njegove i moja su radost djeca čovjeku. Riječ je Gospodin. Oh.
ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima. Još vam mnogo imam kazati, ali sada ne možete nositi. No kada dođe On, Duh istine, jer neće govoriti, upućivat će vas u svu istinu, jer neće govoriti sam od sebe, nego će govoriti što čuje i navješćivati će vam ono što dolazi. On će mene proslaviti, jer će od mojega uzimati i navješćivati vama. Sve što ima Otac, moje je. Zbog toga vam rekoh, od mojega uzima i navješćivat će vama. Riječ je Gospodnja. Pa zar možete to učiniti svojim roditeljima? Eto nas znači. Eto nas pred Bogom. I zato ovo je čas, dragi roditelji, da se dobro zagledate u svoju djecu. U krizmu. Ali i vi drugi koji imate ovdje prisutnu svoju djecu, zagledajte se u njih i obećajte im. Učinit ću sve da budete sretni. A i vi, dragi mladi, pogledajte i svoje kumove i svoje roditelje i recite im i obećajte ovdje pred Bogom, učinit ću sve da moji roditelji budu ponosni na me, da moji roditelji budu sretni. Jer za sreću smo rođeni, a to u Bogu učiniti. I vidjet ćemo kako sreća raste, kako se umnaža, kako male stvari postaju izvor velikih radosti. Kako najobičniji mali događaj, mala riječ, mala utjeha, mala pomoć postaje izvor velikih, divnih, Božjih djela ovdje, našem narodu, našem zemlji. Zato u ovom času, prije dolaska Duha Svetoga na vas, što vam drugo zaželjeti, nego ono što je Bog odredio. A odredio je da morate biti sretni. Morate. Treba samo vašu suradnju, našu suradnju. Treba samo našu slobodu, kako rekao ste jučer na ispitu vjeronauka, našu slobodu usmjeriti pravim Božim putem, a Isus sebe naziva putem. On je put, On je istina i to je jedina istina i On je život i to punina života. Jer čitavo stvorenje vapi da bi vidjelo sinove Božje. Pa zato zapamtite ovaj dan. On se više nikada ponoviti neće. Vi ste prva zajednica u ovoj župi koja je krizmana u novom tisućljeću i u novom stoljeću. Budućnost je pred vama i vi ste nositelji budućnosti i naroda i crkve i ove zajednice. Zato neka to bude u sreći, neka to bude u blagoslovu, neka to bude u snazi trojedinog Boga, jedine prave vjere, neka svaka obitelj i svatko od vas osjeti koliko vas ljubi Bog i da na tu ljubav uzvratite ljubav. Bog dao da tako bude. Amen. Tak vjere i to naše žive vjere koja plamti. Ova svijeća gori i izgara. Žrtvuje se u stvari. Prema tome i vjera traži od nas žrtve, traži ne tako velike često puta, nego obične svakodnevne događaje, da bismo po njima potvrđivali ono što jesmo. Sada ću ja postavljati pitanja u ime naše crkve, a vas sve molim da glasno odgovorite na ova pitanja. I treba odgovarati
dužnost je odgovoriti krizmanica, krizmanica, dužnost je odgovoriti kumova, kuma, ali i roditelja, a i svi se mi pridružimo u ovom ispovjedi, ovoj ispovjedi vjere. Ako su sve svijeće upaljene, jer jedino onaj koji vjeru ima, on se može krizmati. A sada, prije nego primite Duha Svetoga, sjetite se vjere koju ste ispovjedili na krštenju ili koju su srcem ispovjedili vaši roditelji. Odričete li se od one iz svih tijela njegovih i svega založena njegova? Vjerujete li u Boga Otca, svemogućega stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Hrista, Sina njegova jedinorođenoga, Gospodina našega rođenog od Marije Djevice, koji je trpio, bio pokopan, uskrsnuo od mrtvih i sjedi s desna Otcu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji se kao i apostolima na dan pedesetnice danas po sakramentu potvrde na poseban način daje vama? Vjerujete li u Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera Crkve, to je vjera naša, njoj ispovjedamo, njome se dičimo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Pomolimo se, braćo i sestre, Bogu Otcu svemoguće, da nam ovu svoju posinjenu djecu, koja su već u krštenju na novo rođena na život vječni, dobrostivo izlije Duha Svetoga. On neka i utvrdi obilje svojih darova i svojih pomazanja obliči Kristu, Sinu Božjem. Sveta Krista, dijeli se polaganje Bogu, pa ćemo mi sve Thank you.
Neka naša molitva bude jednodušna kao što nam je jedna vjera, otpanje i ljubav, što proističu iz njegova Duha Svetoga. Za njihove roditelje i kumove, oni javiće za vjeru ovih krizmanika, neka ih riječu i primjerom neprestano potiču da idu Kristovim stopama molitva. Na svetu crkvu Božju, zajedno s papom našim Ivanom Pavlom, biskupom našim Franom i svim biskupima svijeta, neka se crkva Duhom Svetim sabrana sve do Gospodinova dolaska širi i raste, jedinstvo vjere i ljubavi, molimo te. Gospodine, sliši nas. Za sad svijet, da svi ljudi, jedan stvoritelj i otac, bez ikakvih razlika, rasnih i nacionalnih, jedni druge priznaju braću. Da iskrena srca traži kraljestvo Bože, koje je mir i radost u Duhu Svetu. Molim. Gospodine, sliši nas. Sjetite se i mi dragi, za koga još želite. Thank you.
je među nama. On nam je objavio Oca, objavio unutarnji život presvetog trojstva. Rekao nam je da smo svi međusobno braća i svi djeca zajedničkog Oca. Naučio nas je i moliti. Pa je ovo čas, svečani čas, jer je i Duh Sveti među nama, da svi zajedno, kao djeca zajedničkog Oca, molimo. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam dug naš, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine od svih zala, daj milostivo mir u naše dane da s pomoću Boga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu i dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista. Jer to je kraljevstvo Božije. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, prostimo jedni drugima i pružimo mir. Thank you.
hvala monsignoru doktoru Josipu Deliću, profesoru na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu i jednom generalnom vikaru naše biskupije Starozagorske, koja će 2004. godine postaviti u Splitu 1700 godina Splitske crkve. On je drugi čovjek u našoj biskupiji. Hvala mu što je došao sada, a inače on je radar koji dolazi hvala vam podijeli ovog divnog sakramenta, sakramenta hranitelja sile Duha Svetoga. Neka naše djevojke i naše mladići budu snažni, hrabri, hrvani sa svima sobom, u bogatstvu sa svojim mladenačkim životom, u iznalaženju pravog puta da sutra budu majke, da budu očevi i mudri u budnim vremenima u njihovom životu, neka im Duh Sveti pomogne da zaista i iznađu taj put kojim je ići, da sutra budu pravi vjernici, pravi građani naše lijepe domovine Hrvatske i ove naše stanovine župe od Drsenja Praznice Marije. Hvala Ani Jelovi učiteljici koja ih je premala za krizmu. Hvala im što je upornost koje vode dala svoj obor ovoj župi jer živi u ovoj župi, a kao osoba kao katehitica u jednosrednjoj školi u Pomorskoj Splitu, tako dala je i obor koji izličaju u svojoj mladenačstvu, dala je našim manjima poticaja, da se zamisle da se isplati biti Boži pa i u službi crkve kao lajeni. Hvala monsignoru Don Marku Čubeviću, kanoniku Splitskog školnog kaptora, uniku direktoru Caritasa. On je na svim leđima čitav ovaj rat našoj domovini koji je trajao uvijek po svojih leđa sa svojim suradnicima, hranjući potrebne, odjevajući, nabavljajući svega potrebnog za vojsku, za bolnice i tako. Hvala vam što je došao ovdje, koji rado također želi i dolaziti ovdje. Hvala i patru Fratomislavu Duki, kojega znate sa TV ekrana, eto i on je ovdje u jednoj obitelji prijateljskoj sebe raspoloženoj, on je došao ovdje i stani s nama zajedno ovdje obrazati. I hvala vam Jakovu Hrabušicu, Hrabušici koji je ovdje pomoćnik u Urti Radu. Znači, naš susjed, hvala vam što je došao ovdje. Hvala ministrantima, posebno hvala našem zboru sa sestrom Terezinom, koji su nam učinili označje da nam ovdje u papiru, u crkve naše, pred ovim svetoponoštem i prezbiterijem, bude tako ugodno i lijepo. Hvala kumovima što su se odazvali na pozivu svoje kućani, da im budu oni koji će privesti me crkve bez sami primanje potvrde. Hvala roditeljima koji su svoju djecu pripustili crkvi da im prvo toliko učine mnoga saznanja, a i da je potreba živjeti s Kristom, pa i na ovaj način u ozračju kršćanske zajednice, pa i u našoj divnoj župnoj crkvi, koja je to 1817. godine vrši službu majke svih crkava u našoj župi, a znate da imamo 4 župne crkve, 3 još i ova četvrta, to je jedinost u našoj župi, a to je i u našoj lijepoj domovini. Što reći nego svima hvala, a što reče general Vikar, on je ovdje da izvrši na početku ovoga milenijuma i stoljeća i godine, možemo kako hoćemo reći, pastirski povod ove naše starodavne župe. No, međutim, ja sam sam taj moment kad će izvršiti pastirski povod dodio do dana Velike Gospe, zaštitnice naše župe i dana mjesta Kaštelišića. Tada bi trebalo učiniti da nam ponovno se blagoslovi crkva Svetoga Ivana na Ruševcu, koja je sagrađena 1482. godine, je u potpunosti te crkve i tada, dane Velike Gospe, mi ćemo tu crkvu i posvetiti i učiniti da u tom prostoru se časti uz Ivana još jedan blaženi hrvatskoga roda, a to blaženi Alojzije kardinal Stepinac, zbog toga što je 1936. godine bivajući u hotelu Palac na godišnjem odmoru, kao tajnik zagrebačkog nadbiskupa Antuna Bauera, oni su ondašnjim propisima misu morali imati u posvećenom prostoru u crkvi. I oni su se služili tom tamo crkvom i sa ovim kaležem koji je on
ovdje naš generalni vikar imao svetu misu sa ostalim svećenicima. To je kalež koji je bio zapušten, možemo reći u neku ruku i uništen, koliko toliko, i stao je u crkvi Svetog Ivana i on je obnovljen i s tim kaležom ćemo tamo imati za Veliku Gospu kada dođe vrijeme da tu crkvu prevedemo ponovno liturgijskom ozračju ove župne zajednice. Crkva Svetoga Lovre je na Ostrogu, to je ona prva župna crkva koja je sagrađena davnih dana kad je selo Ostrog bilo u Kozjaku. 1482. godine Kaštelušićani, odnosno Ostrožani, ponijeli su ono što su imali, ali su ponijeli i nešto najvrednije. Ovaj gradivnik naše nebeske majke na glavnom oltaru snijeli su tada ovdje u priobalje, da bi zbog eventualne turske sile i morije koji su dolazili sa upadima preko Kozjaka, da bi mogli sa likom Majke Božje ući u čamac i barem sa 100 metara odmaknuti od obale i tako spasiti tu dragocijenost. I ta crkva jest u popravku i ona će biti završena do dana Velike Gospe, pa zato pastirski pohod bit će učinjen da će on obići naše crkve i na naš biran Svetoga Ivana, na naše groblje i tada i u konačnici kao završnicu dao Bog da se i ostvari da uđemo u pastoralni centar, katolički dom, bivši zadružni dom, bivši dom kulture, bivši elefant, da to bude stjecište naših mladih i naših starih u svekolikom druženju, počevši od kino predstava, od kazališnih predstava, od predstava iz naše škole, naših vrtića, od druženja, bilo na karte, bilo na ples, bilo na biljar, bilo na šah, bilo da zaista taj velebni prostor koji smo dobili zahvaljujući čelnicima našeg grada Kaštela, koji su nam to dali na uporobu i na korištenje punih 20 godina besplatno, a ja vjerujem da ćemo to ubrzo dobiti kao trajno vlasništvo, jer to vlasništvo, eto, mnogima je znano, a nekima i nije znano. Zadružni dom sagrađen je od crkvene kuće koja je bila ovdje pred crkvom, a srušena je 47. godine, da bi s tim kamenjem sagrađen bio zadružni dom na zemljištu koji je također bio crkveni, odnosno vele škole ove župne zajednice. Pa eto, taj okvir obnova i useljenje u katolički dom, pastoralni centar, kako ćemo ga nazvati, o tom ćemo potom, ali eto, htio bi s time zaokružiti ta naša zdanja i da uđemo u novi milenijum sa novim iskorakom i druženja i svekolikog življenja, bilo po osnovi vjere, bilo po osnovi građanskog društvenih potreba. Pa eto, zato pastoralni centar, pastoralni posjet u pravom smislu nije završen, bit će završen tek u dane Velike Gospe, kada vjerujem, uz vizitatora generalnog vikara, vjerujem da ćemo imati i našega nadbiskupa. Svojevremeno izrazio je želju da bi čak došao i kardinal dr. Franjo Bukarić iz Zagreba. Eto, još jedno, ustanimo, jednim pljeskom zahvalimo prijatelju. Kada dođe druga generacija krizmanika. Hajde na danas i odpusti nama dugove naše, kako i mi odpuštamo dužnicima našim, i ne uvede nas u napast, nego izvadi nas od zla. Gospodine, usliši molitvu moju, i vapaj moj tebe da dođe. Gospodin s vama, i dužno prihvali. Na prvom mjestu moramo se pomoliti za sve nadbiskupe i biskupe koji su upravljali ovom biskupijom. Pomolimo se. Bože, ti si sluge svoje biskupe i nadbiskupe naše biskupije obdario biskupskim dostojanstvom u zboru apostolskih nasljednika. Molimo te da se njihovo društvo u nebu zauvijek pridruže, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. A sada ćemo se pomoliti za sve župnike, župne pomoćnike,
za sve svećenike koji su kroz duga stoljeća bili upravljali ovom župom. Pomolimo se. Gospodine, ti si ovdje na zemlji, sluge svoje, svećenike, župnike, župne pomoćnike, uresi od svećeničkim dostojanstvom. Daj da se u nebu s tobom uvijek raduju, po Kristu gospodinu našemu. Amen. Pomolimo se i za sve naše pokojnike, bilo da počivaju na grobljima ovdje u Kaštelučiću ili bilo gdje po svijetu, a s nama su povezani krvlju i prijateljstvom. Pomolimo se. Bože, oproštenja djelitelju i ljudskog spasenja ljubitelju, molimo blagost tvoju da našim roditeljima, braći, rođacima i dobrotvorima, koji su preminuli s ovoga svijeta po zagovoru blažne Marije Vazda Djevice i svi svetaca svojih dopustiš doći u zajednicu blaženu, vječnoga blaženstva. Bože, po čije milosrđu duše vjernih počivaju, daj milostivo oproštenje grijeha slugama i službenicama svojim i svima koji ovdje i svugdje po svijetu počivaju, da odriješeni od sviju krivica i grijeha s tobom se bez prestanka raduju, po Kristu gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj, Gospodine, duše njihove i duše svih vjernih mrtvi po milosrđu Božjem počivale u miru. Amen. Gospodin s vama. Naklonite glave svoje na blagoslu, utvrdi ovo Bože što si izveo u njima i čuvaj darove Duha Svetoga u srcu svojih vjernika, da se ne stide pred svijetom ispovijedati Krista raspetoga i njega odano ljubiti i njegove zapovjedi u život provoditi, po Kristu gospodinu našem. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sišao na vas i ostao vas. Tijelo je 14.6. misli su u 8 sati jutro i u 18 sati na večer sa procesijom kroz selo. Običaj je da djeca donesu cvijeća, da posipaju, pa još jednom ih pozivam da to nije ništa. Anđeo Gospodin navijesti o Mariji. Pravo Marijo, milosti puna Gospodi, s tobom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Evo službenice Gospodnje, Pravo Mariju, milosti puna Gospodi, s tobom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. I riječ je tijelo postala i prebivala. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodi, s tobom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i nas, smrti naše njama. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da bolje blagoslovljena i većanja. Pomolimo se milost svoju, molimo te, Gospodi, da ljubiše naše, da mi koji smo anđeli, pomoći njegovoj križu, zdravi smo čača, prevedeni budemo, po Isusu Hristu, Gospodinu našom. Amen. Slava Otcu i Sinu.
svetom Bogu. Slava Otcu i Sinu i Duhu svetom Bogu. Slava Otcu i Sinu i Duhu svetom Bogu. Za vjerne mrtve pokoj, vječni daruj Gospodine. I svjetlosti nas svijetu. Počivali u miru. Amen. Idite u miru. Amen.